hvala isus i marija govorit ću o, temi, o temama koje dobro znamo tema učeništva tema nasljedovanja koje nam nije nepoznata čak u nekom kontekstu novog zavjeta imamo dojam da smo s tom tematikom dobro upoznati dobro su nam poznati evanđeoski tekstovi isusovog poziva učenika svi znamo kako je isus pozvao svoje učenike a često se susrećemo, evo, kroz propovjedi, kroz katehizaciju i s pozivom upućenim osobno nama da i mi nasljedujemo Krista te budemo njegovim pravim učenicima. No cilj ovog mog predavanja danas nije samo izložiti temu učeništva i nasljedovanja Krista. To ćete imati priliku ko želi kasnije za godinu, dvije godine da dođe doći na kbf tamo preda, tamo su predavanja no želio bih istaknuti važnost svetoga pisma i božje riječi u razradi i predstavljanju neke teme ne samo shvatiti sadržaj ne samo što sveto pismo kaže nego kako govori kako nas uči tako osim manje ili više poznate informacije iz Biblije ili potvrda na temelju Svetoga pisma našeg razumijevanja i znanja o učeništvu i nasjedovanju Krista, moći ćemo u stvari utvrditi i obogatiti našu vjeru u Krista kao spasitelja i učitelja. No, zato treba krenuti od Svetoga pisma, a ne od našeg osobnog razumijevanja biblijske poruke. Svatko od nas zna šta znači biti, šta znači biti Isuso učenik, što znači ići za Isusom? No što govori Isus, što znači biti učenik? I zato bih želio danas predstaviti kako Sveto pismo o tome govori. I ako sam na početku rekao da su nam to poznate teme, želio bih se sada upitati koliko su ta naša znanja i shvaćanja utemeljena na Svetom pismu. Što znači što implicira biti Kristov učenik prema novom zavjetu. Kako netko postaje učenik? Kako se neko razvija kao učenik? Što znači za nas, za naš kršćanski život, za našu djelatnost, za našu obitelj, za školu? Što znači biti Kristov učenik? ih 18, 20, 30 godina. Na prvi pogled ova pitanja izgledaju jednostavno, jer je svako od nas, pa i sa minimalnom biblijskom naobrazbom, u mogućnosti pronaći u Novom Zavjetu odlomke koji govore o pozivu učenika, epizode u kojima oni prate Isusa ili upute koje im upućuje sam Isus. No ako malo detaljnije počnemo istraživati ovo pitanje, vidjet ćemo da je puno šire i kompleksnije nego što izgleda na prvi pogled jer ustvari vidjet ćemo jednu stvar da u novom zavjetu ne postoji jedan tip učeništva ne postoji samo jedan način biti učenik zaista nalazimo cijelu lepezu različitih karaktera osobnih iskustava motivacija nakana muškaraca i žena različitih naraštaja socijalnog statusa koje objedinjuje samo jedno njihov susret sa isusom svi su različiti no zato što su sa isusom imaju nešto zajedničko kao što se može naslutiti pojam učeništva je u stvari puno širi puno bogatiji u novom zavjetu nego što mi možemo predstaviti sebi na temelju našeg osobnog iskustva i našeg znanja još nešto biblijsko razumijevanje učeništva i nasjedovanja krista u svu svoju raznolikost uspijeva sačuvati jedinstvo svih ovih iskustava zahvaljujući povezanosti sa kristom dok naše osobno iskustvo iako istinito stvarno uvijek nekako više teži isticanju neponovljivosti i različitosti, te čisto stvara brojne poteškoće jedinstvu. Čisto evo, morate biti kao ja, morate ovako, ovo je jedini ispravni način. A u Novom Zavijetu vidimo, pa, i Petar može biti učenik, pa i neka Marija Magdalena isto može biti učenica. Šta im je zajedničko? To što je Isus pogledao na njih. Želeći sačuvati, dakle, ovo jedinstvo učeništva, i nasljedovanja Krista, počet će ovo izlaganje ne od tipologije učeništva, niti od teološke sinteze pojedinih evanđelja, već od učitelja. Čini mi se, kad sam pripreo, pripremao prvi put ovu temu, da previše govorimo o učeništvu, o nasljedovanju i zaboravljamo o učitelju. Tko su učenici? Ovisi tko je učitelj ako mi je učitelj učitelj matematike onda sam učenik matematike jel tako ako mi je učitelj fizike onda učim fiziku ne ovisi ja samo učim nego tko mi je učitelj i zato želim baš predstaviti prije svega temu učitelja neospornim i jedinim učiteljem u novom zavjetu jeste isus sadržaj njegova nauka je ponajprije kraljevstvo božje i poziv k obraćanju. O čemu Isus, što uči? Kraljestvo Božje je među vama. To kaže, obratite se. Način na koji Isus uči, to su njegove propovjedi, prispodobe, no i dijela, njegova čuda, i ne samo to, nego već cijeli njegov život. Učenik je pozvan ne samo naučiti nešto od Isusa, dobiti neku informaciju, nešto saznati. Učenik je pozvan živjeti kao Isus. I vrijedi istaknuti isto tako i naslovnike. Cilj i stil Isusovog poučavanja. Dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni. I ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. Isus se poneprije pokazuje kao krotak učitelj. Ne strok, sad znate pred ispitima za vrijeme rokova. Šta znači dobar učitelj, profesor? Isus je krotak učitelj koji se više brine o tome kako bi rasteretio od svakodnevnih briga i opterećenja svoje učenike, i darovo i mir, a ne zatorpaju ih činjenicama i obavezama. Koji je učitelj bolji? Koji je oslovađa ili onaj koji opterećuje? Prije nego pronaliziram glavna obilježja Isusa kao učitelja, želio bih se samo kratko svrnuti na tri činjenice. Isusa nazivaju učitelj. Petar prihvati i reče Isusu učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo tri sjenice, tebi jednu, Mojsiju ili jednu. Isus ga upita što hoćeš da ti učinim? Slipac mu reče, učitelju. Isus je učitelj koji govori u javnosti. Nije neki učitelj koji se sakrio u neku ne znam u knjižnicu, na katedru, nego je učitelj koji nastupa u javnosti kao što su učinili učitelji u Izraelu, on propovjeda, on uči u sinagogama, na trgovima u hramu. Isus je učitelj oko kojega se skupljaju učenici. Mogli bismo reći ima svoju školu, ima svoje učenike. Osim toga Isus se koristi učiteljskim vještinama. Ima svoj pristup, svoju pedagogiju, prepoznatljiv je. No postoji jedna originalna stvar. Radi se o jednoj zanimljivosti koju vrijedi istaknuti. Za razliku od ostalih izraelskih učitelja Isus sam sebi izabire učenike. Zamislite danas to ali tako, učitelj izabire sebi učenike. Mi izaberemo tako fakultet, školu i onda dobro dobijemo što dobijemo te učitelje. No Isus izabere sebi svoje učenike. To je dimetralno suprotno od onoga što su radili rabini koji su se ponašali isto kao i govornici iz Hyde Parka, započinjali su govoriti na trgu i tko se obraćao išao je za njima. Isus čini sasvim suprotno. Znanstvenici Bibličari ovdje govore o diskontinuitetu povijesnog Isusa sa sredinom i kulturom u kojoj je živio. Isus je drugačiji. Učenicima on kaže za vrijeme posljednje večere, ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas. Druga stvar. Isus je učitelj koji ima autoritet. Prisjetimo se evanđelja po Marku. Učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao pismo znanci. Ne samo onaj koji ima znanje, nego onaj koji ima vlast. Učitelju, znamo da si istinit i ne mariš tko je, tko jer nisi pristran, nego po istini učiš putu Božemu. Ovo je zaista predivna slika pravog učitelja. Učitelja koji ne saginje koljena pred moćnicima, koji ne uči iz koristi ili iz dobitka. Jer ako danas učitelj nema učenika, nema ni posla. A Isus ne zarađuje na svojim učenima. I treće, porijeklo Isusova nauka je transcendentno. Samo dva redka. Onako zborim kako me naučio otac. Sve je meni predao otac moj i nitko ne pozna sina, doli otac niti tko pozna oca, doli sin. I onaj kome sin hoće objaviti. Dakle, Isusov nauk dolazi od oca i sadržaj njegovog nauka je. Očevo, o tajstvo dakle tri stvari učitelj iako grčkom jeziku mora malo kao profesor ovako praviti se pametan s vremena na vrijeme postoje dvije riječi grčkom jeziku za učitelj. jedan je didaskalos odak imamo hrvatsku riječ didaskali ili tako nešto znamo poznamo tu riječ no evanđelist luka koristi još jednu riječ epistata samo luka koristi tu riječ Epistate je neko ko stoji ispred. Didaskolis je neko ko uči, to je objašnjava, a epistate je neko ko predvodi. Znači, on ide ispred, ja idem za njim, to je Isus učitelj. Pogledajmo sada sedam karakteristika Krista učitelja. Ovdje sam ih samo, nabrojao sad ćemo vidjeti svaku, učitelj Bože kraljevstva, mudar, strpljiv, polemičan, proročki, već je od Mojsija božanski učitelj. Krist je učitelj Bože kraljestva. Ako bismo pitali Isusa koji kolegi predaješ, koju materiju, koji predmet. Isus propovjeda govori uči o kraljestvu Božem. Krist je savršen navjestitelj srži kršćanske poruke. Uzmimo samo prve riječi, kako nam ih je prenio Marko, Isusove prve riječi iz Evanđelja po Marku, ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvu Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. Ova poruka, ova kratka rečenica sadrži četiri elementa. Evo malo egzegeze. Nije egzegeza dosadno uvijek. Znači, četiri, četiri stvari, četiri elementa dva teološka i dva antropološka, to što se tiču čovjeka. Teološka. Ispunjalo se vrijeme. Što Isus u stvari kaže? Da je vrijeme, znate kako je vrijeme prolazno, a Isus kaže da je to vrijeme došlo k punini. Što znači punina vremena? Znači da vrijeme dobija smisao. Isus daje smisao povijesti. S Isusovim dolaskom povijest dobija smisao. Znači nije besmislen. Zamislite, naš život bi često imali smisla. Borimo se, mislimo, tražimo smisao. A Isus kaže, evo, moj dolazak, ispunilo se vrijeme. Tvoj život ima smisao. Život tvog naroda ima smisao. Život cijelog čovječanstva ima smisao cijelog svijeta. To je prva poruka što znači ispunilo se vrijeme. Približilo se kraljestvo Božje. Tako jednostavna rečenica, a u stvari ima tri smisla. Znate, vidite ponovo malo egzegeze, ali ovaj glagol u grčkom jeziku to je prošlo vrijeme. No, grčki jezik ima dva prošla, ima perfekt, ima aorist. Razlika je u tome da je aorist nešto što se dogodilo u prošlosti i tamo je završilo. Perfekt je glagol koji znači da se nešto dogodilo u prošlosti, no posljedice traju. Recimo, napisao sam knjigu. Prije deset godina, evo knjiga još danas. Svježa tek, izašla iz tiska. Razumijete, nešto što se učinjeno u prošlosti, posljedice traju. Približilo se kraljevstvo, znači da je približilo se prošlost, no traje ta njegova blizina. Znači da je kraljevstvo Božje uvijek tu. Osim toga, glagol sa semantičke točke glediš, znači sa jedne strane, to se dogodilo u prošlosti, sadašnjost, zato što se približilo u prošlosti, Danas je tu. Ima još jedno značenje. Budućnost. Blizu je. Znači, ovdje je negdje. Ali tako, došlo je, ali je blizu. Nismo još potpunosti kročili u to kraljevstvo. Ono je tu. Sada, takva blizina kraljevstva, znači kraljevstvo koje je došlo, koje je tu i koje nas čeka u stvari, u budućnosti, sa sobom ima neke svoje posljedice. Isus kaže dvije. Obratite se i vjerujte evanđelju. Šta znači obratiti se? Mislim da ste čuli metanoja, ali tako? Promijeniti način razmišljanja. Znate, možda su ljudi, Pavao govori da su tražili Boga, ali sad Bog je došao, znači ako sam išao u krivom smjeru, treba se okrenuti ne uvijek 180 stepeni, nego okrenuti se tamo gdje je krist. Možda za nekoga je krist malo desno, za nekoga je lijevo, za nekoga je tamo, a neko jednostavno mora preskočiti preko nekog drveta da dođe krist. To je obratiti se, nije samo okrenuti se, nego vidjeti gdje je krist i tamo krenuti. To je obraćenje. Druga posljedica, vjerujte evanđelju. Doslovno grčki kaže se vjerujte u evanđelje. Što znači vjerovati evanđelje? Znači prihvatite ono što evanđelje govori da je istina. To bi bilo previše nekako, rekao bi banalno, previše očigledno. Ovdje imamo jednu riječ koja dolazi iz hebrejskog. Jedan prijedlog koji kaže vjerujte u evanđelje, što bi se moglo prevesti, Oslonite se na evanđelje. Utemeljite svoj život na evanđelju. Evo ga, šta znači puno, punina vremena? Šta znači blizina kraljevstva? Šta znači, evo ga, Krist nam daje oslonac. Ne idemo više kroz život onako nesigurni. Znate, malo jači vjetar i već nas znate odnese, nego daje nam oslonac evanđelje isus je mudar učitelj šta znači mudar učitelj to je uvijek pitanje da li su učitelji mudri znaju puno toga no mudar učitelj je onaj koji zna to je pametan učitelj svi su skoro pametni no onaj koji zna svoje znanje prenijeti drugima znate mogu ja malo i djeci objašnjavati ne znam, fiziku, matematiku, to ne pali, ne vrijedi. Ne mogu razumjeti. Mudar učitelj je onaj koji zna prilagoditi svoj način govora, koji zna objasniti, koji zna reći tako da drugi mogu razumjeti. Samo dva primjera. Ovdje malo kritike sada nama teolozima, ali u stvari kako Isus jednostavno govori kako bi go rekao da možemo tražiti sve od oca i da će nam otac nebeski dati ono što je najbolje za nas, daje nam ovaj primjer kad zaštite jaje, zar će mu dati štipavca, škorpiona? Sad radi se o, Isus govori veoma konkretno, u Palestini živi tip štipavca. Provjeravao sam na Wikipediji, jel tako? Svaki slučaj palestinski žuti štipavac jedan od najotrovnijih velika kao jaje i koji se skriva između kamenja u pustinji vidite isus jednostavno govori pa neće ti uzeti i dati nešto što te može ubiti ili još jedan primjer isus mora na neki način predstaviti svoju smrt i spasiteljsku ulogu Teolozi bi koristili, to sasvim opravdano, sve moguće kategorije soteriologije. Čuli ste tu riječ? Eto ga. Znači već ništa, nema smisla. Isus govori o pšeničnom zrnu i objašnjava jednu istinu koju vidimo svake godine. Ako pšenično zrno, pavši na zemlju, ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat plod. Jasno? Pšenično zrno, padne. Pa ne može nešto izrasti pšenica ako ga ne baciš u zemlju. I ako ono ne istrune baš to zrno, onda će donijeti plod. E ovdje mogu teolozi godinama govoriti. Ne bi rekao sa većim efektom, zato što je ovo razumljivo. Mogu nam poslužiti kao primjer Isusove prispodobe pa zar ne uči li nas išta ljubavi bolje od prispodobe u milosrdnom Samarijancu? Možete teorije govoriti. A Isus govori o jednom čovjeku koji mu se na putu našao drugi čovjek? Znate kad mi stamo postavimo pitanje koji je moj bližnji? I onda misliš, onaj iz istog razreda da ne, jel onaj stariji, je stari, onaj koji ide u istu crku, pa onda tko je moj bližnji? A Isus postavlja sasvim drugo pitanje, a komu ja danas mogu biti bližnji? Znate li ako unaprijed odredim tko je moj bližnji danas, možda ga danas neću susresti, možda je bolestan, nije došao u školu moj bližnji. Ali ako ja mislim, a kome ja danas mogu biti bližnji? Možda nekome treba pomoći. I onda se nađe taj bližnji svaki dan. Evo ga, to vam je puno jednostavnije nego govorite o teorijama koje kategorije ljudi mogu spadati u bližnjaku a koji ne. Ili recimo o paruzije, o Isusovom drugom dolasku. Prekrasna prispodoba od deset djevica. Među ostalim, jedna od najtežih prispodoba u Svetom pismu. O Novom Zavjetu, jedna od najtežih za razumijevanje. I zaista, ja bih rekao, tu prispodobu morate biti malo sportski, obučeni malo baviti se sportom kako biste razumjeli tu prispodobu gledajte imate pet mudrih pet ne baš tako mudrih jel tako ovi pet uzeli su ove svjetiljke i uzeli su ulje sa sobom e sad pitanje zašto su uzeli ulje to kad vas pozovu negdje na svadbu i za svaki slučaj neki sendvić i Coca-Cola, tko zna jel će dati nešto Pazite, čudno je, ideš na svadbu, zašto bi uzimao još nešto rezervno? Da, ne, oni su to uzeli. I Isus govori u prispodi da su svi spavali. Ne da su oni jedni samo, znate, cijelu noć, cijeli život, ne mogu otko sklopiti. Ne, ne, svi su spavali. I onda kad je došao zaručnik, ovih pet je, kako, ušlo, a onih pet, zato što su ovi pametni, isto idite, ištite, jel tako, u ponoć tražite neku trgovinu, otvoreno kupite ulje, to vam je jednostavno danas u Zagrebu, jel tako, u ponoć naći neku svijeću, kupiti u trgovini. Teško je. E sada, zašto ovih pet, kada se vratilo i kupili su, zašto ovaj zarušnik kaže, ja vas ne poznam? Zašto ne kaže, e pa dobro, ajde, konečno ste i vi došli. Izvinite što su ovih pet ovako bezobrazne nisu htjeli podijeliti se sa uljem. Mi bismo to uradili, je tako? Pa mogli su se sjetiti. Pa imamo malo više, ajde malo vama, idemo svih deset. Zašto nisu mogli to učiniti? Pa ako idete negdje na skijanje, ako ste uzeli samo jednu opremu, ne možete se podijeliti. Ne možete jednome dati jednu skiju, a vi drugu skiju. Jer tako, ne možete. Ili ne možete nekoga na leđa uzeti. Ne možete se podijeliti tim stvarima. A treba predvidjeti <laughs> Znate, neke stvari. To Isus kaže. Vidite, to su prispodobe. Isus nas uči zaista veoma živo i snažnoj narativnoj komunikaciji. I mi bismo morali kao Isus danas naučiti <laughs> naučiti se tog velikog talenta kršćanske predaje navještati vjeru kroz pripovijesti i slike kroz ljepotu i estetski doživljaj mislim da smo svi mi malo i ja svi smo nekako racionalisti danas sve želimo razumjeti sve želimo shvatiti a isus nas uči vidjeti ne samo razumjeti da je bog prisutan ali vidjeti njegovu prisutnost u zajednicu u, u prirodi u obitelji u školi na poslu vidjeti njegovu prisutnost postoji jedna i mi danas na ne znamo govoriti o tome. Mi predstavljamo cijele teorije, čitajte neke knjige, znate, kad su vam rečenice ovakve pola stranice. A isus govori tako da čitajući njegove, slušajući njegove riječi, ja vidim, ja vidim Boga Oca koji se saginje kako bi me podigao. Ja vidim sina koji je dao svoj život za mene. To nije neka teorija, to je nešto vidljivo, nešto opipljivo, nešto što se može osjetiti, dotaknuti u životu. Postoji jedna izreka Borgesa, Jorge Luis Borges, jednog argentinskog pisca, koji tvrdi svijet je fluidan i promjenjiv, dok je jezik krut. Vidite, vi mladi idete puno naprijed, a mi stari nemamo još, što moramo još uvesti nešto u riječnik, jel tako? To je, za nekih 10, 20, 30 godina naći ćemo riječ koja će opisivati neku današnju sadašnicu, ali kasnimo uvijek. I tako možda i malo teolo i teologije, isto kasni se. A Isus nas uči baš te ljepote govora, jezika. Naš jezik, naš govor mora biti nježan i topao, mora biti gibki, mora biti takav kako se prilagođuje onome koga sluša. Isus je strpljiv učitelj, ima danas puno strpljivih učitelja, tako? On se prilagođava našoj nepokretnosti, našem sporom razumijevanju u Evanđelju po Marku Isus je predstavljen kao učitelj koji polako vodi svoje učenike k svjetlu prolazeći kroz tamu ljudskog otpora. Prvo ih uči kako bi prepoznali u njemu Krista. A kasnije i Sina Božega. Isus je strpljiv, znate, s onim apostolima, sa Petrom. Toliko su spori, toliko su, znate, dok nešto dođe, dok nešto shvate. I kad shvate, to je pogrešno. A Isus... Ajmo ponovo, ajmo još jedan put. Pa vidjet ćete na kraju Evanđelja po Marko, kaže, ajmo ponovo u Galileju i onda da krećemo još jedan put. Znate, danas nemamo toliko strpljivosti. Isus je polemičan učitelj. Šta znači polemičan? Možemo reći da je donekle provokator. Isus zna reći. Isus... Riskira biti i nepopularan. Krist je bio osuđeni zbog svojih riječi. Zašto su razapeli Krista? Šta je on loše učinio? A znao je reći istinu. Sad da li se ona svidjela ili nije? Tražio je nešto. Znači on tojest zna koristiti oštre riječi i nisu to ugodne riječi, evo za nas, Došao sam rastaviti čovjeka od oca njegova i kćer od majke njezine. I snahu od sve krve njezine. Dobro, ovo posljednje to. To mu je uspjelo, ali ova prva dva. Pazite, nekako nam je teško ovo shvatiti i prihvatiti. I mi bismo morali naučiti tako govoriti. Da, treba biti strpljiv no kada je potrebno moramo znati upotrijebiti i riječ koja uznemirava proročku riječ naša riječ mora biti da da ne ne što je više od toga kaže isus od zloga je isus je bio proročki učitelj što znači proročka riječ to nije te, da je isus onaj koji tele vidi televizija da vidi negdje daleko unaprijed ne proročka riječ nije riječ koja nagađa budućnost. Proročka riječ je ona riječ koja tumači sadašnjost. Isus dolazi u sinagogu u Nazaretu, sjeda, to čita jedan tekst iz Svetoga pisma, proroka Izaije i kaže svi su sjeo je, tišina, znate, čekaju njegove prve riječi. A Isus kaže, danas se ova riječ ispunila ušima vašim. To jest, danas se ispunilo, ostvarilo se to što je Isus čitao. Šta je čitao? Da će, tamo prorok je navještao da će, ne znam, tamo siromasima će se navještati evanđelje, dobra vijest. Da će slijepi vidjeti, da će gluhi čuti, da će hromi hodati. A Isus kaže, danas se to ostvarilo. Znači, danas hodaju, danas čuju, danas vide. Danas se navješta dobra vijest. Danas to je ostvareno. To je proročanstvo. proročanstvo. To je vidjeti kako Bog djeluje, prepoznati Božju riječ, ovoj gomeli, recimo, naših riječi. Isus je učitelj kao Mojsija to je još luter govorio dosta polemično, nazvao je Isusa Mozisimus Mojses, to je veći od Mojsija. Rekli smo veći papa od pape, znate. Onako, je deset zapovjede, a sad Isus. No, e, u stvari, Evanđelje po Mateju predstavljamo Isusa koji uči na gori. Kao što je Mojsije dao deset zapovjedi, na gori sinaj. Tako Isus daje svoju riječ na gori. No, on je donekle mijenja, recimo, vidit ćemo još malo kasnije, ono e, kada se govori o e, ovom Isusu kao božanskom učitelju, proroki, proroci kako govore? Riječ gospodnja. A Isus kaže, ja vam kažem. Znate, za nekoga može zvučiti kao, kao, kao nego bogohustvo, ja vam kažem. To je moja riječ. Čuli ste da je rečeno, a ja vam kažem. Znači, imperativna riječ. Baš u ovom, reko bi, smislu treba da shvatimo Isusom moto. Ja sam put, istina i život. Sada želio bi ukratko, vidite, to je naš učitelj. Malo je, ne bi rekao čudan, no poseban je. Vidite, ako možemo se vratiti još jedan put, na ovo. Znači, tema njegove, recimo, kako bismo rekli, njegovog nauka je kraljevstvo Bože. On učio o kraljevstvu Bože. On je mudar učitelj koji ne govori samo sadržaj, nego nalazi i pristup na koji način govoriti. On je strpljiv. Zna da smo ovako malo nepokretni. No polemičan je, zna reći istinu ne uvrijediti, ne reći istinu, moraš se promijeniti u nekim slučajevima. Proročki, da se ta riječ danas ostvaruje veći od Mojsija i božanski učitelj. Ako uzmemo evanđelje po Marku i želio bi ga ukratko predstaviti, koliko mi dajete još minuta? Da. Dobro, onda ne moram trčati kao uvijek na predavanjima, ali tako. E, bolje je. Znate, svaki, svako evanđelje na svoj način predstavlja odnos Isusa i učenika. Vidite, samo ako uzmemo četiri evanđelja, imamo četiri, različitih, četiri različita tipa učeništva, rekao bi. Recimo, kod Marka možda je najvažnije to da su učenici zajedno s Isusom. On želi naglasiti da su oni zajedno. Vidit ćemo da će to biti težak put. Matej naglašava na sadržaju Isusovog nauka. To je, recimo, šta Isus želi reći? Sadržaj. Luka želi predstaviti neki kontinuitet između Isusa učitelja i učenika. Znate, Luka zaista na prekrasan način kaže, evo ga, u djelima apostolskima, u stvari, ko to propovjeda? Tko govori? Ko navješta kraljevstvo? Isus. No sada već govori ustima, glasom svojih učenika. A Ivan pokazuje nam jedinstvo između Isusa i njegovih učenika. Koliko su oni zajedno, koliko tvore jednu cijelinu. Evanđelje po Marku, nije prvo evanđelje koje susrećemo u našim Biblijama. Prvo je Matej. No, svi kažu da je Marko kao najstariji, onda su Matej i Luka kao preuzeli tu strukturu koja vam izgleda ovako, koliko je to moguće predstaviti. Ali vidite, prva rečenica u evanđelju po Marku je početak evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Sada ako uzmemo da je to naslov, Onda imate početak evanđelja, Isusa Krista u osmom poglavlju, Petar će reći ti si Krist, sina Božega, na kraju evanđelja pod križem jedan satni krimski prepoznaće u Isusu, sina Božega. Vidite, tako da ova je rečenica uvodi nas u cijelo evanđelje. To je kako slušajući Isusovu riječ, njegovo evanđelje, prvo prepoznati Hriste, to vam je prvi ispit, prvi kolokvij, je li tako? I onda Sina Božega na kraju. E, ako analiziramo evanđelje po Marku s točke gledišta narativne metode, možemo konstatirati da je tema učeništva veoma važna. Marko govori o susretu Isusa s njegovim učenicima od prvog poglavlja svog evanđelja, te isto tako završava svoje evanđelje scenom u kojoj su glavni protagonisti ponovo učenici nalazimo u evanđelju po marku zaista veoma malo scena gdje se učenici ne spominju zato možemo reći da evanđelje po marku pripovijeda ne samo isusovu povijest već i povijest isusa i njegovih učenika želim vam sada ukratko predstaviti sadržaj evanđelja po marku s te točke gledišta isus i njegovi učenici rekli bismo rekao bi nekako ono evanđelje po učenicima to što sam na početku govorio kako se postaje učenik koji trenutak kako nastavljamo kako rastemo kao učenici evo ga e, moramo malo strukture gledati ali Podijelio sam, vidite, na neke manje dijelove, zato što zaista tvore neke cijeline. Evo ga, od poziva do misije. Početak. Evanđelje po Marku počinje kratkim predstavljanjem Ivana Krstitelja, Isusovim krštenjem i kušnjama u pustinji. Poslije kojih slijedi kratak sadržaj Isusove propovjedi u Galileji. Odmah zatim Marko nam predstavlja Isusove učenike. To vam je prvo poglavlje 16. reda. Znači, 15. redaka vidite Ivan Krstitelj, Isusovo krštenje, kušnje u pustinji, godine, ali tako, dok je djelovao Ivan Krstitelj. Ako uzmete za usporedbu Evanđelje po Luki, tek u petom poglavlju spomenju se učenici. A Marko odmah, odmah, na samom početku vidimo Isusa i njegove učenike. Scena poziva je veoma kratka jedine riječi su Isusove. Hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima, ribarima ljudi. O učenicima ne znamo ništa osim onoga što nam kaže Marko. Oni odmah ostaviše mreže i pođoše za njim. Od ovog trenutka Isus više nije sam. Jer već i sljedeći glagol je u množini. Stigoše. E sad za, ovo, za ove ribare, Znate, Luka nam lijepo govori da to danas ćete postati, lovit ćete ljude. Znate, ovako, ja sam iz Slavonije, znate, tamo isto ima dosta lovaca. Onda misliš, onako uvijek ti je scena, ono, Isus izabere apostole, onda pušku i u lov. Sad vide nekog mladog ovako, e, taj će nam u crku i pucaju. Sad, ako uhlove, ulove, ako promaše, idu dalje. Znate, luka nam jako lijepo objašnjava taj glagol loviti to nije loviti to nije lov to nije da bacaš udicu i loviš ribu kako bi je pojeo loviti znači ako je dijete palo u vodu da ga uhvatiš izvadiš loviti je spasiti more je uvijek za židove simbol smrti simbol zla znači izvući loviti nekoga Znači, u stvari spasiti. Isus obećava, to je poziva svoje učenike da budu oni koji, koji će spašavati druge ljude, a ne loviti u tom smislu kako bi ih negdje natjerali u crku, nego baš loviti kako bi ih izvukli iz svijeta zla, iz nekih ovisnosti i tako dalje. To je zadatak Kristovih učenika. Učenici su odmah prisutni e, kod Isusovog prvog čuda u kafranomskoj sinagogi. Odmah kasnije Marko nas vodi u Petrovu kuću i naziva po imenu, po imenu svakog učenika. U stvari drugo čudo Isusa u evanđelju po Marku učinjeno je na njihovu molbu. Produžetak pripovijesti pokazuje ponovo Isusa zajedno sa učenicima. Petar i ostali traže učitelja koji se rano ujutro povukao na osamu, a on odlučan nastaviti svoju propovijed uvlači i učenike u svoj plan hajdemo drugamo u obližnje mjesta da i onde propovijedam do sada isusovi pratitelji nisu bili nazvani učenicima prvi put ova se imenica pojavljuje u drugom poglavlju 15. redak, poslije poziva Levija i to bez ikakvog objašnjenja. Ipak Marko primjećuje da mnogi su slijedili Isusa, no ne svi koji slijede Isusa su i njegovi učenici. Vidjet ćemo da će Isus u jednom trenutku od ovih koji ga slijede izabrati 12. storicu. Kako bi bili s njim? Poziv Levija isto uvodi neku sekvencu od tri Isusove prepirke sa protivnicima. No, zanimljivo je vidjeti da su sada i učenici ovdje. Znači, sve prepirke sa učiteljem, farizeja je učitelj pismo znanaca, nekako su učenici umješani. To je, ne znam, učenici ne poste, trgaju klasje. Recimo, Isus ide jesti zajedno sa ovim carinicima. Pazite sa grešnicima. Ovi pitaju učenike zašto on to radi. Zašto ne poste tvoji učenici. Vidite, negdje ko su u centru pažnje svih ostalih. To nam u stvari pokazuje ipak jednu stvar, da su od sada učenici tjesno povezani sa svojim učiteljima. Vidite, malo sam propustio ovu prekrasnu sliku ili ovo, Sad u trećem poglavlju, vidite ovo klasje, već u stvari imamo učenike, e, treće poglavlje donosi nam presudan tekst glede učeništva, izbor 12. storice. U ovoj sceni Isus poziva učenike i daje im svoje ovlasti i zadaće, no začuđuje njihova pasivnost. Znate, mislim da to nekad može biti za nas kužnja, ako te je Krist pozvao, ako si došao, e, ajde, odmah, idi, propovijedaj e, onako, budi aktivan. Ovdje baš sačuđuje pasivnost učenika. Ništa ne rade. Znate, Isus im je e, ustanovi dvanaestoricu da budu s njime, da ih šalje propovjedati s vlašću da izgone djavle. Niti idu propovijedati, niti izgone djavle. Nego su da budu s njime. Pazite, prvi korak biti učenik učenika, je biti sa Isusom, nije odmah neka aktivnost. Nije nešto činiti, nego jednostavno biti s Isusom. Druga zadaća je poslati i što moraju činiti onda? Propovijedati ili još bolje navještati. Šta navještati? Radosnu vijest Božju prisutnost ne svoju pamet soliti, nego baš propovina vještati radosnu vijest. Vlast nad djavlom. Šta to znači? To je jedna od tipičnih crta Isusove djelatnosti. Prvo čudo koje Isus u Evanđelju po Marku čini, to je istirivanje jednog zloduha iz jednog čovjeka. Mati će nam to predstaviti recimo kroz ovaj odlomak u kušnjama u pustinji. U stvari, Isusa on predstavlja kao junaka koji se sukobljuje u pustinji, Matej tako radi, sa najvećim protivnikom. Isus pobjeđuje tog protivnika i znači da ga više ništa ne može zaustaviti. Imate cijelo evanđelje po Mateju koje počinje, u stvari, blaženi siromasi u duhu zato što je vaše kraljevstvo nebesko nema više protivnika on je pobjeđen. isus je taj koji je ne samo nekoga izabrao nego je on sposoban on može pobijediti isti taj smisao ima i kod evanđelju po marku isus je pobijedio zlodoha pobijedio je vraga pobijedio je sotonu on je jači od sotone zato možemo vjerovati zato možemo ići za njim zato što je on snažniji i jači i dokazao je to evo ga, ali u stvari daje te, te zada, e, zadaće svojim učenicima no učenici ništa ne čine isus počinje onda učenike poučavati u prispodobama e sad vidimo sad koliko su ovi učenici isto onako nisu baš najbistri, nije otišao i zabrao one koji imaju najviše IQ. Izgleda, jel isto im kaže, zar ne znate ovu prispodobu? Ako ovo ne razumijete, kako ćete drugo razumjeti? Šta je toliko nejasno u ovoj prispodobi o sijaču? Pa sve je jasno. A učenici, možeš objasniti. Zanimljivo, ali učenici dobro čine. Zato što je nama, naš problem je što je nama sve jasno. I zato, u stvari, nećemo pitati Isusa šta znači. A ovi učenici upitaće Isusa i čuće tlumačenje prispodobe. Zašto? Zato što su sa njim. Tko sada nije sa nama ovdje u crkvi, tko je vani, ne može čuti glas. Moraš doći ovdje, moraš biti tu. Kako bi čuo šta znači ta prispodoba. Tamo dalje se više ne čuje. No zato Isus u stvari govori u prispodoba. Sve prispodobe su vam provokacije. Svaka prispodoba ima nešto, kako bi rekao, nešto što je čudno, nešto nenormalno. Pa i ova o sijaču. Ali to je neki drugi put. Sljedeća epizoda, Znači, učenicima nije lako razumijeti Isusa. Sljedeća epizoda razotkriva kakvi su u stvari učenici. Imamo predivnu scenu, e, učenici zajedno sa Isusom, na lađi, jel tako, idu. Isus ne znam gdje je našao neki jastuk, kaže nam Marko da je našao neki jastučić, stavio ispod glave i zasno ko malo dijete. Zasnu. Sada valovi, vura. I pogledajte sada ove učenike koji kaže, gospodin, vidite kako lijepo pripovijeda Marko, koji e, ne govori da su učenici vikali, nego u stvari stavlja u njihova usta glas, učitelju, zar ne rišti što mi ginemo? Kao da stavlja i naš glas, jel tako? <laughs> Gospodine, nije briga, pogledaj kako mi je teško. To su ti učenici. Isus se ono probudi ništa ne govori, stišava buru, oluju i govori onda učenicima, a zašto ne vjerujete? Kako ste mogli uopće pomisliti da u mojoj prisutnosti može vam se nešto dogoditi? Gdje vam je vjera? Oni su se uplašili, te će lađa potonuti. Kako ste mogli pomisliti tako Znate, učenici, vidite, nemaju vjere i nemaju pojma tko je Isus. Pet poglavlja već. Zato sljedeća scena Isus ne uzima učenike sa sobom. Ide na drugu obalu i nema učenika, ne spominje se više učenika. Imamo obsjednog gerazenca, našao sam ovu lijepu sliku, vidite kako mu ovaj javo iz usta a ja, onda ove svinje koje se bacaju. Učenika tamo nema. Pojavljuju se kad se Isus vraća u, u drugoj, tako reći, u dva druga čuda veoma zanimljiva i veoma genijalno bi rekao bi konstruirana. Dolazi jedan čovjek, pazite, prestojnik sinagoge Jair, mu umire, bolesna je teško bolesna, Kćer je 12 godina jedinica. Što bi otac, dobar otac učinio? Sve, jel tako? I on ide, briga već je ono što je on glavni, što Isusa ne zna se tko je šta, ali za kćer je spreman sve učiniti. Ide i traži od Isusa da dođe u njegov dom, zato što mu kći umire. Da li Jajer vjeruje? Nije to vjera. Jajer još ne vjeruje, on nada se. On misle da Isus je dobar liječnik koji može, znate, neki hokus pokus, nešto napraviti, dati neki penicilina, spirini i ozdraviti njegovu kćer I dok oni idu, Isus prihvaća, isus ipak odlučuje naučiti Jajera malo vjere i tu mu pomaže jedna žena koja vjeruje ova bolesna žena neko unutrašnje krvarenje ona se dotače isusa zato što je pomisle ako se samo dotaknem, ozdravit ću i sad pogledajte učenik isus kaže neko se dotaknuo učenici se ma da isus se da, pun ti je, autobus, tramvaj, koliko, sedam sati, ujutro, ovako ti je. Sve, ko je sada? Pazite, nisu to, učenici razmišljaju kao drugi, kao protivnici Isusovi. A Isus ne, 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 kaže, neko se dotaknuo sa vjerom. Zato što sam osjetio a sad mislite o jajeru koji je sad, zašto zadržava vrijeme. Svaka, svaka minuta nam je potrebna, sve nam je važno, ajmo brže. A Aj Isus. I onda kaže da je ta žena počela pričati šta joj se dogodilo. E sad, znate, ko je od nas nešto doživio, neko čudo u životu, da li će on to kratko ispričati? Vi imate sigurno svjedočanstvo, to traje. To traje. I zamislite ovoga jajera, ti koje ga umire. Pa on tu ženu ovako, zadavi. I u stvari događa se najgore. Javljaju mu da mu je kći umrla. A Isus kaže, vjeruj. Pazite, vjeruj. E to je taj trenutak kad ja ili počinjem vjerovati. Učenici nisu sa Isusom ovdje baš puno, no Isus na kraju im ipak dozvoljava da ostanu zapanjeni učenici ništa ne razumiju ali isus je uzeo tri učenika sa sobom er tako kada je uskrisio ovu kciaerovu i ova tri učenika su ostale zapanjena bez riječi tek sada počinje možemo reći nekakva djelatnost aktivnost ove dvanaestorice šta e, poslije dugog perioda zajedničkog života sa Isusom, tri poglavlja Evanđelja po Marku, učenici konačno imaju priliku postati protagonisti i djelovati kao što je djelovao Isus. Vidite, tri poglavlja, samo gledaju, prate. Ostavioši malo na stranu nerazumijevanje prethodnih poglavlja, ovdje se ponovo vraća pozitivan tom. Isus poziva otići učenike na osam. Ne čudi nas dakle što vidimo dvanaestoricu protagonistima čuda umnažanja kruhova. Marko kao da želi reći da su od sada i oni sposobni djelovati zajedno sa svojim učiteljima. Ipak, evanđelje odmah otkriva jedno iznenađenje u sljedećem odlomku. Isus kaže, vi otplovite, a ja ću otpustiti narod. To je zanimljivo zašto Isus da im ne udari u glavu slava, znate, e, mi smo kruh davali, ajde, pogledajte nas kakvi smo, već završili diplomirani učenici, jel tako? Ne, ne, Isus kaže, idite. I zanimljivo je, vidite to što sam rekao, gledajte. Nemojte samo misliti što znači, zamislite, vidite kako učenici se spuštaju sa brda, ulaze u lađu, plove i kako ih oluja želi povući na dno a Isus koji ide na vrh gore da se pomoli. I sigurno do zgora gleda ove učenike kako veslaju. I kaže evanđelje da je došao, spustio se i želio proći. Znate, govori se u stvari, koristi se jedna slika iz staroga zavjeta, to je slava Jahve, slava gospodnja koja prolazi. Učenici su mislili da je to neka Znači, uplašili su se, počeli vikati, a gledajte, sada Isus kaže, ne bojte se. Ego, ej mi. Čuli ste to riječ. Ja sam. Ali to vam je, u stvari, grčki jahve. Ja sam onaj koji jesam. Ne bojte se. Tu sam. I možete primijetiti da je odmah hlađa došla u obalu. To jest, nema više, nisu više sredini. No jedna zanimljiva stvar koju malo tko primijeti, da je Isus otišao moliti. Kakav je bio rezultat Isusove molitve? O čemu se Isus molio? Za šta se molio? Ako pogledamo, ako pratimo da je Isus rekao učenicima da krenu tamo, upute se na jedno mjesto, vidjet ćete da su došli na drugo mjesto. To je isti, Isusova molitva Isusov, razgovor sa ocem mijenja i njegove planove. Učenici su zaista otišli na drugo mjesto gdje susreću sada imamo kruhova, gdje susreću ovoga, znači ovoga sirofeničanku i gluhog mukavca iz, mucavca iz Dekapo. To jest, kao da je Isus krenuo sada, vidite, prema poganima. To je nije više prema židovima, nego baš neko prema poganima. Druga, druga pripovijest o mnažanju kruhova. Učenici bi već trebali znati kako to funkcionira. No kada Isus im kaže, dajte i vi njima jeste, oni kažu, daj. Ovdje u pustinji, gdje ste? Pa čekajte, dva poglavlja prije vidjeli ste kako funkcionira. Vidite, nekako su spori, ništa ne pamte, sve zaboravljaju. A onda ulaze u lađu ponovo i ono bila je nekakva diskusija tko je kruha zaboravio. Isus kaže ono, čuvajte se ovoga kvasca i kruha farizejskog. I, I učenici, ko nije uzeo kruha? Ma daje sam tebi rekao. Znate, sve, počinje prepirka. A Isus, znate, i ovdje je Isus malo onako, čini mi se, već kao dobrom učitelju, malo ga je ipak, rekli smo da je miran, da je strpljiv, no kad je puklo, puklo. Zašto ste zamišljeni što kruha nemate? Zar još ne slećete i ne razumijete? Zar vam je srce stvrnuto? Oči imate, ne vidite. Uši imate, ne čujete. Zar se ne sjećate? Kad sam ono razlomio pet kruhova na pet tisuća, koliko punih košara ulomaka kao odnijeste? 12. A kada razlomih sedam na četiri tisuće, koliko punih košara ulomaka od odnijeste? Sedam, i još ništa ne razumijete. A. Vidite, da nekako teško im je. Sad sljedeća scena premješta naglasak i čitatelj može primijetiti da Isus prelazi more zajedno sa učenicima. Iako se govori samo o Isusu i slijepcu, vraća se jedna od glavnih tema. Učenik je onaj koji vidi i ide za Isusom. Vidite, ovo kao iscjeljenje ovog slijepca u stvari je poruka učenicima. I dolazimo do jednog od najvažnijih trenutaka evanđelja po Marku, to je ispovijest u Cezareji. Dosta neočekivano. U jednom trenutku Isusa kao zanima šta pišu o mene, šta govore novine. Šta je nacional napisao, šta su večernji list, ovo. Jer pričaju šta ljudi govore. Učenici prekrasno ponavljaju ono što je bilo ranije. Oni su već čuli da je neko smatra, da je on neki od proroka, da je on Ivan Krstite i sve to oni znaju. I onda Isus postavlja pitanje, a vi? Što vi kažete? I Petar, ti si Krist. Pazite, zanimljivo je da do sada nikada u Evanđelju po Marku nije bila korištena riječ Krist. Odakle Petar zna da je Isus Krist? Kako mu je došlo tako nešto na pamet? A Isus, pogledajte reakciju Isusa, umjesto da kaže bravo Pet, odlično Petre, ne znam kako si to shvatio, ali čestitam, evo ga, položili ste. Isus kaže, nikome ni riječi. Zašto? Zašto Isus zabranjuje Petru i apostolima ispripovijedati, navjestiti drugima, rekao bi, najveće njihove otkriće? E, zato što Petar u riječ Krist stavlja svoje ideje kakav bi trebao biti Krist. I kad Isus kaže da sin čovječiji ide kako je napisano, da Isus, da Isus govori da će njega, sina čovječega, da će ga e, mučiti, da će ga uvjeti, da će treći dan uskrsniti, petar ga vuče na stranu, znate onako, e sad Isus malo si pretjerao, vidi ove moje kako se, ili kako se mučimo da idemo za... A ti sada sve u jednom trenutku, sve naše ideje, sve ono što smo uložili u tebe da ti postaneš kralj, general, ti sada idem umirati. Pa pobjeći će svi. I šta mu Isus kaže? Vidite, baš vidim nekakvu scenu, vidim ono Petra koji u stvari stao je ispred Isusa. Tako zauzeo je poziciju, stao je ispred njega. Uči ga. Isus kaže, dragi moj, nazad. Opizo mu. Nazad. Sotona. Teške su to riječi, je tako? Ali učenik je onaj koji ide od ozada, ne koji trči pred to znate. Petar je istrčao. Petar ima svoje planove kako bi Isus trebao činiti, šta on mora propovijedati. Isus kaže, ajde, vrati se, i ideš za mnom ako hoćeš. Petar ode. I sada nastavlja se, tako reći, ovaj put prema križu. Vidite, od ovoga trenutka zaista Isus vodi svoje učenike prema križu, no i prema uskrsnoću. Ovo Petrovo nerazumijevanje pomaže zaista istaknuti radikalnu novost Isusovih riječi. Činjenica je veoma jednostavna. Ko želi biti Isusov učenik, nije dovoljno samo prepoznati i shvatiti tko je Isus. Potrebno je podijeliti i njegovu sudbinu. Nije dovoljno znati tko je Isus. Nije dovoljno reći sin Boži, sin čovječi, Krist, ga osoba predstavlja tog trojstva. Nije dovoljno to znati. Treba živjeti, uzeti na sebe njegovu sudbinu. I baš ovdje Isus izgovara toliko važne riječi za svakoga učenika. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Vidite, nastavlja se učenik je onaj koji zaista nastavlja ne samo ići stopama Isusa, ali kasnije dobro, u Evanđelju po Luki i u djelima, vidjet ćemo da u stvari taj učenik to je taj krist koji je u tijelu, u nogama, u glasu, u rukama tog učenika došao k drugima, ali to je isti taj krist koji nastavlja sve do dan danas ići. Kasnije vidite Isus još preobraženje, pokazuje se, ovo preobraženje je isto veoma zanimljivo za učenika zato što preobraženje to vam je kao mogućnost znate ako se izgubimo u šumi negdje. Negdje u Kanadi, Americi znate, i onda tražiš koje je drvo najviše, kako bi se popeo na vrh i vidio pa možda negdje u kojem pravcu ići u stvari. To vam je preobraženje. Isus uzima svoje učenike na visoku goru kako bi im pokazao ono što ide iza križa uskrsnuće život jest da će se uplašiti ali isus im je pokazao kako on izgleda u stvarnosti dan je u jeruzalemu zaista neuspjeh možemo reći učenici su u sjeni skoro malo se priča u učenicima 11. 13. poglavlje, nekakve samo scene onako i to ne baš najvažnije. 14. poglavlje, to je dramatični vrhunac, imamo u stvari dvije glavne scene, to je pomazanje u Betaniji i ovo izdaju, juda koji izdaje Vidite, ovdje morate osim to što sam rekao za sad, ne samo slušati riječ Božju, ne samo vidjeti riječ Božju, vidjet ćemo da Sveto Pismo govori da treba i okusiti riječ Božju, tako? Dođite i jedite, a ovdje riječ Božju može se osjetiti miris. Kada ova žena znači Isusa, ovim nardom, Moramo osjetiti miris tog narda. Znate, miris tog parfema. Koji je veoma zanimljiv, znate, zato što parfem ima jednu veoma zanimljivu funkciju. Ne možete ga usmjeriti samo na nekoga. Iako ga koristite samo za nekoga, svi ostali koji se nalaze kraj vas osjećaju to. To je baš nekakav lijep dar. Ne samo za Isusa, za sve učenike. Kakva je reakcija? Moglo se prodati. Eto ga, logika. I izgleda da su učenici tu zajedno, moglo se prodati. Nisu to samo farizeji, nego baš učenici. Koji isto misle, moglo se prodati i dati siromasima. A u stvari ova, ovaj događaj s ovom ženom je prvi put da je neko u evanđelju nešto učinio za Isusa. Do sad nikada nećete daći, naći, sve Isus čini za nas. Ovo je jedini trenutak. I mislim, ovdje mi je časno govorio Ivanu Mersu, jel tako? Njegovo svaćanje liturgije, to je to što mi zaista možemo učiniti za Isusa. Mi cijelo vrijeme tražimo da on nešto učini za nas. Malo neko čudno, nešto ovo, neku riječ, bilo šta. A ovo je to što mi možemo učiniti za njega. Zaista i zato Isus kaže neće se nikada prestati pričati o ovoj ženi i to što je ona učinila. Zaista jedno dijelo milosrđa. Pojavljuje se još jedan učenik, no već sada negativan, Tražio sam dosta neku zanimljivu sliku za vrijeme posljednje večere. Vidite kako je crno ovdje. Izdvojen. Vidite, izdvaja se iz zajednice. Ivan kaže da je, da je vani bila noć. Juda je izašao, a vani je noć. Zašto je vani noć? Zato što reći ćete, sad je već deset sati treba završavati. Ne, noć je zato što tamo nema Isusa. Gdje je Isus, tamo je dan. Tamo je svjetlost. Čak ako je vani, ponoći. Zato što je Isus, to je vječno svjetlo. Vidite, juda je izašao, otišao je. Gecemanski vrt, učenici spavaju. Izdaja, učenici bježe. I Marko nam predstavlja veoma zanimljivo kako su ovi učenici zamijenjeni. Pazite, ne mora ih, u stvari... Zamijenili su ih Šimu Cirenac, neke žene, Josip iz Remateje, Marija Magdalena, Marija Josipa. Zamijenili su u stvari učenike. Znači, Isus bi mogao i bez učenika. Marko nam ističe kako Isus u stvari umire sam. I zabroje ove učenike koji su krenuli, vidite, baš izgleda onako, pa odmah ostavili mreže, ostavili oca, ostavili sve, krenuli, i šta se dogodilo. Ostavili Isusa samog. I veoma kratko 16. poglavlje koje kaže: "E sad tek sve počinje ponovo." Ako čitamo evanđelje po Mateju, znate, Matej nam ska, kaže u stvari da je s Isusovim dolaskom u stvari već je došao kraj svijeta. Marko Mati koristi jednu veoma zanimljivu riječ. Govorio sam o ovoj oluji, je tako? U kojoj se, no Matej kaže da je nastao zemljotres na moru. E sad, kako možete osjetiti zemljotres na moru? Vidite, ovdje mi prevodimo oluja. Marko, Matej govori o zemljotresu. I sada nastao je zemljotres kada je Isus umro i nastao je zemljotres kada je Isus uskrsnuo. A zemljotres je, ono što Isus govori o eschatološkoj propovidi, to vam je znak kraja svijeta. Ali sada kraj svijeta za kršćane nije nešto strašno, zato što je to ispunjenje, to je savršenstvo. Znate, kad dođete do kraja pete godine, ali tako, ili 12. gimnazije. Pa to je sreća. I ovdje, kraj svijeta, u evanđeljima nije nešto negativno, nije kraj svega, nego je ispunjenje svega, je nešto postignuto. No, Marko ima malo drugu viziju te eshatologije kršćanske i Marko, vidite, Isus se ne pojavljuje više u evanđeljima. nego jedan mladić, ne Anđel, ovdje nisam našao sliku. Ali jedan mladić, kaže nam Marko, sad sjetimo se još jednog mladića koji je pobjegao kada su Isusa hvatili. Bio je neki mladić odjeven, onako samo je bacio neku plahtu na sebe. Pa kad su ga pokušali uhvatiti, ostavio on plahtu, pobjegao gol, briga njega. Sramota, ne sramota, tama, noć je, ali život spašavati. A ovdje ponovo se pojavljao i jedan mladić. U bijelom koji kaže šta? da povijest se nastavlja. I kaže učenicima gdje se nastavlja ta povijest? U Galileji. To jest, vratimo se na početak. I ponovo učimo ići za Isusom. Vidite, rekao bi da je evanđelje po Marku, to je zaista škola učeništva. Ne škola teoretska, ne škola znanja, nego škola biti sa Isusom. Nije laka škola, zato što nekad i dosadno, nekad smo umorni, nekad smo preplašeni, ali ta škola, ako reći, zaista svaki dan, svaki trenutak, biti sa Isusom, živjeti sa njim, radovati se sa njim, plakati sa njim, ići za njim, umrijeti sa njim kako bismo živjeli sa njim vječno. To nam je evanđelist Marko, koji ne boji se nikada predstaviti slabosti, nemoći apostola, učenika. Nemate u evanđeljima, rekao bi, nekakvih junaka bez grešaka, savršenih. Imate obične ljude kao mi. Kao Petar, kao, ne znam, tam, Andrija, Jakov, Filip. Normalni ljudi uplašeni, preplašeni često, koji ne shvaćaju, ne razumiju. Moraš im ponavljati nekoliko puta. Baš kao mi. No Isus ostaje sa njima i oni ostaju sa Isusom. E na tome bi završio. Ako ima nekakvih pitanja o ovoj temi, vidite, izabrao sam na kraju ovu ikonu učeništva. Nije slučajno. Znate o čemu se radi. Znate kakva je ovo ikona? Ovo su duhovi. Sa Marijom u sredini. To je crkva. Marija vam je savršena učenica. Koja zna čuti riječ. I ta riječ ne ostaje samo negdje u njezinim mislima, nego ona tu riječ donosi na svijet. U svome sinu. I mislim da je ovo jedna, za mene je ovo jedna od najljepših ikona koja nam govori šta znači biti učenik, biti zajedno, zajedno sa crkvom u crkvi, zajedno sa Marijom Duhu Svetom. Hvala.